Pa ne znam, evo nisam stigao kako imamo sa sjednicu vlade, imao sam neke sastanke, mislim da vjerojatno ima, su neke izjave vjerojatno bile, ali nisam doista pratio, nikakve službene reakcije nisam ja dobio u smislu. Mi smo jutros pozvali otpravnika poslova, uručili smo mu notu kojom znači izvješćujemo o proglašenju nepoželjnima ove tri osobe. Izdali smo priopćenje koje ste vi isto tako vidjeli. Dakle, svi mediji i javnost je upoznata s našom odlukom. Vi ste vidjeli da je prošlo dosta i naravno i vremena. Uvijek smo, Hrvatska je davala šansu politici Crne Gore. Mi se nikada nismo željeli miješati u politiku, u unutarnju politiku Crne Gore, ali ova situacija nas naravno ipak zabrinjava. To nije dobro. Hrvatska potiče dobrosusjedske odnose. Mi smo sve ostvarili svoje vanjsko-političke ciljeve. Mi smo Crnoj Gori jako puno pomagali i kroz transfer znanja i kroz školovanje njihovih časnika ovdje i kroz dokumentaciju zbog sličnosti dvaju jezika. Crna Gora je imala i uživala našu pomoć, našu stručnu pomoć. Tako da nisu nam jasni svi ti potezi, ishitreni potezi crnogorske vlade, koja umjesto da se okrene budućnosti, da se okrene evropskoj perspektivi Crne Gore, znači radi sve zapravo ono kako bi ovim potezima, koje su već duže vrijeme, nisu oni od jučer, nisu oni od prije mjesec dana, kako bi zapravo te odnose narušili. Vi znate isto tako da je meni bio uskraćen posjet brodu, školskom brodu Jadran u Tiftu. Čitali ste što je govorio i izjavljivao isto i ministar obrane Krapović. Vi znate da je sporno, nama sporno ime bazena u Kotoru, koji je nazvan po, znači nazvan je po bivšem stražaru zloglasnog logora Mori. Dakle, to nisu vrijednosti. Dakle, to nije nešto što takvi potezi ne pridonose prijateljstvu, ne pridonose dobrosusjedskim odnosima. Osim samo na teritoriji Republike Hrvatske ili na teritoriji Šengena? Ono se odnosi, dakle, mi smo, dakle, mi prije svega, mi smo ovdje se rukovodili, znači, na naš teritorij Republike Hrvatske. Dakle, u noti stoji da nisu dobro došli na teritorij Republike Hrvatske. Osim što ste ih proglasili nepoželjnima, hoće li Hrvatska još nešto napraviti? Primjerice, blokirati Crnu Goru na putu kao EU? Pa vidite, blokiranje obično nije, to nije evropska vrijednost. Ona blokada je uvijek način, instrument koji se zapravo sve više izbjegava, ali uvijek se nalaze neki drugi mehanizmi kako bi se moglo utjecati na neke odluke i tako dalje. Mi jesmo u svom, znači svaka zemlja članica Europske unije je mogla istaknuti određena mjerila, jer Crna Gora mora donijeti, ispuniti završna mjerila da bi zatvorila 23. poglavlje. A tu su naša mjerila, prije svega procesuiranje ratnih zločina na višoj razini, znači zapovjednoj, pitanje nestalih, pitanje odštete logoraša i naravno zaštita hrvatske manjine. A sada očekujemo naravno i odgovore zapravo Crne Gore na sva ona neriješena pitanja koja pokušavamo rješavati već 32 godine. Tako da mislim da je došao trenutak da se Crna Gora okrene vladavini prava, da se Crna Gora okrene europskim vrijednostima. Svakako da je tu Hrvatska i dalje ostaje saveznik i partner. Mi smo saveznici u NATO-u. Kao što sam ranije istaknuo, upravo smo mi snažno podržali članstvo u NATO savezu.
Mislite da će njih ovo baš jako pogoditi što ste ih proglasili personama non gratama, da je to dovoljna sankcija? Jesmo li možda zakasnili nešto? Pa mi se ne rukovodimo time je li to neka sankcija i kako će, ali ona je simbolična. Ona je u svakom slučaju simbolična. I svatko će je razumjeti, mislim, što znači. Ona ima političku važnost. Znači, u svakom slučaju, ako niste dobro došli negdje, to znači da nešto nije u redu s odnosima, a mi smo to identificirali, znači, kroz naša sustavno praćenje. Hvala lijepa na tim pitanjima. Na tom pitanju prije svega kazao bih da je naša suverena procjena odlučiti o tome koga proglasiti nepoželjnim za ulazak u Republiku Hrvatsku, a upravo ove osobe koje smo naveli i u priopćenju svojim su, ja bih rekao, sustavnim radom i aktivnostima upravo vodili do pogoršanja i do situacije kada su odnosi između dviju država narušeni. Usprkos činjenici da je Hrvatska od već 32 godine, znači od samih početaka naše suverenosti, da smo podržavali Crnu Goru prema europskom putu, Hrvatska je podržala Crnu Goru i za članstvo u NATO u 2017. godine. Hrvatska je otvorila zadnje poglavlje za vrijeme presjedanja 2020. 8. poglavlje tržišno natjecanje. Hrvatska je naravno isto tako podržala i u lipnju mjesecu zatvaranje privremenih mjerila vezano za 23. poglavlje, da bi naravno drugi dan nakon što je Crna Gora dobila zeleno svjetlo, učinila one poteze koji ne pridonose dobrosusjedskim odnosima. Upravo je i bio i zaključak i belgijskog presjedanja i na vijeću za opće poslove, prije toga i za vanjske poslove, a naravno kasnije i za europske poslove, da svaka, na europskom vijeću, da svaka zemlja Zapadnog Balkana koja je kandidat za članstvo u Europskoj uniji, da treba promovirati regionalnu stabilnost, a da su dobrosusjedski odnosi jedan od ključnih elemenata proširenja, procesa proširenja, kao i procesa stabilizacije i pridruživanju, te jedan od ključnih, naravno, kriterija za ocjenjivanje napretka u pristupnom procesu, naravno, i Crne Gore, sukladno pregovaračkom okviru. I upravo smo mi dali podršku, a zapravo da je Crna Gora pokazala upravo činom na koji je bila upozoravana, da će svaki čin ili potez koji nije u skladu sa dobrosusjedskim odnosima, da će negativno se odraziti na dobrosusjedske odnose, oni su to usprkos tome napravili. Prema tome, to je apsolutno vrlo jasan čin koji pokazuje da Crna Gora nije okrenuta prema razvijanju dobrosusjedskih odnosa, da Crna Gora nije okrenuta prema europskim vrijednostima. Naravno, Hrvatska će i dalje podržavati proeuropske snage u Crnoj Gori. Siguran sam da ima i onih političkih lidera kojima je stalo do dobrosusjedskih odnosa. To se pokazalo i u ranijim godinama. A, kažem, ova situacija upravo sada sa ovim pojedincima koji su naglašeno, vrlo sustavno radili upravo, provodili sve one aktivnosti koje su dovele do ovakve situacije.